Tek što smo ispratili staru i dočekali novu godinu, počinje novo razdoblje ili popularno petogodišnje doba. Direktorica turističke zajednice općine Matulji, Marijana Kalčić-Grlaš, najavila je danas početak karnevalskih događanja na području Matulja. Oni kreću na način da početkom, znači u prvim minutama 6.1. to već u ponoć, zazvone žejanski zvončari tri puti za svakega kralja po jedan put, a diganje pusta je isti taj dan, znači na tri kralji 6.1. na 4 za polne. Idući dan, 7.1., s pustim događanjima nastavljaju mune i munski zvončari. Također u ponoć, a i ove godine birat će se najpusnija divojka. Od početka, pa od sljedeće šetemane, znači od sredi, se moru kupiti ulaznice za izbor za najpusnu divojku, ki će se održati 18. nedeju, 1. va sportskoj dvorane Pulmatuj. Prijave za najpusnu divojku, kao i prodaje ulaznica, mogu se izvršiti u prostorijama turističke zajednice općine Matulji.